Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u posljednji video iz moje ovogodišnje božićne serije, a u kojem vam donosim prijedlog kako možete ukrasiti vaš novogodišnji stol za intimno druženje, kako nam jedino ove godine svima preostaje. Okusnica ovog mog uređenja stola su bili ovi slatki mali borići koji se mogu vrlo jednostavno i brzo izraditi, za što će vam trebati svega nekoliko materijala koje sigurno imate pri ruci i koje možete prikupiti u prirodi oko vas, grančice kao debla, posudicu u kojoj će stajati za krošnju, komad tvrđeg papira kao bazu i mahovinu za oblaganje. A ako nemate mahovinu, možete koristiti bilo kakvo zelenkasto suho raslinje ili čak svježe borove grančice. Za posudicu u kojoj će borić stajati možete koristiti zaista što god želite, čašu, staklenku, plastiku, jer ćemo ih i onako kasnije oblagati, ali je možda najprikladnije ako imate baš posudu za cvijeće, jer je stabilna i čvrsta sama po sebi. Grančicu je u posudi najlakše fiksirati uz pomoć cvjećarske spužve, ali ako je nemate, posudu možete ispuniti pijeskom ili zemljom. Za bazu krošnje ćemo koristiti malo tvrđi savjetljivi papir koji ćemo smotati u stožac, učvrstiti te odrezati do dubine do koje želimo da naša krošnja seže. Za oblaganje krošnje bi bilo najjednostavnije koristiti suhu mahovinu jer je najpodatnija za ljepljenje, ali ako je ne možete trenutno nabaviti, možete koristiti neko slično zeleno suho raslinje koje pronađete u prirodi, a kojim bi na sličan način mogli obložiti stožac, ili čak svježe grančice bora koje bi u tom slučaju morali pravilno slagati i lijepiti jednu do druge, položene prema dolje. Krošnju učvrstimo na grančici tako da je ispunimo zgužvanom salvetom, spužvu, zemlju ili pijesak u posudici prekrijemo s istim materijalom od kojeg smo radili krošnju i to je to. Naše ukrasno stabalce je gotovo i ako se nalazi u posudi koja nam je lijepa sama po sebi, ne moramo je niti oblagati. A kako meni moja posudica, odnosno tegla, nije odgovarala uređenju za koje sam ju mislila koristiti, omotala sam je jutom, zavezala jutenim konopom, s mašnicom naravno, višak sam odrezala, iako može biti slatko i kad se ne odreže, i moje stabalce je bilo gotovo. Naravno, trebalo mi je i drugo, kojeg sam radila od drugačijeg tipa posudice, čisto da vam pokažem još jednu varijantu izrade. Kako je ova posudica lagana, jer je to zapravo posudica za sijanje povrća. Učvrstila sam je slanutkom, jer mi je on bio prvi pri ruci, ali kao što sam rekla, možete koristiti i zemlju ili pijesak, osobito ako nemate cvjećarsku spužu kojim ćete fiksirati grančicu. Visinu grančice, odnosno debla, kao i veličinu krošnje, određujemo prema veličini posude, ali i prema ukusu naravno. Dalje sam sve ponovila kao i kod prvog stabalca i time su bili gotovi moji ukrasi, koji doduše jesu prvenstveno namijenjeni za ovaj moj blagdanski stol, ali koji ću svakako koristiti kao ne samo božićne ukrase, već i za razna sezonska uređenja. Svoj blagdanski stol sam uredila u istim bojama svog božićnog uređenja, a kako je godinama kod mene obavezna crvena boja, to sam i stolnjak imala u toj boji. Vama to može naravno biti boja vašeg uređenja ili neka druga boja po vašem ukusu. U svakom slučaju, preko glavnog stolnjaka je lijepo postaviti nadstolnjak, jer već to stolu daje jednu drugu dimenziju. Ja sam za tu svrhu koristila jutin nadstolnjak koji sam nedavno kupila bez neke posebne svrhe, a sad mi je dobro došao evo već za drugu svrhu u ovom videu, jer se lijepo uklapao s crvenom bojom, a osobito s borićima kojim su bili u ostalom i umotani. Ostatak stola sam krenula graditi oko ovih osnovnih elemenata. Tanjuri su sami po sebi činili prevelik kontrast s okolinom, pa sam ih uklopila koristeći salvetu u sličnim bojama, crvenom i daškom zlatne.
Salvetu sam postavila između dva tanjura, pazeći da izvire dovoljno da se vidi, ali opet ne previše, pa sam ju savinula da izgleda fino i uredno. Ovo je inače izvrstan način da podarimo boju i dimenziju jednobojnim tanjurima, odnosno da ih bolje uklopimo u bilo koju dekoraciju stola. Nakon što sam postavila pribor za jelo, čaše, čak i adventski vijenac koji u sebi ima zelenih elemenata, shvatila sam da mi sama salveta nije dovoljna i da mom stolu nedostaje još malo zelene boje, jer sami borići nisu bili dovoljni za tu svrhu. Pa sam se sjetila ideje s malim vjenčićima od ružmarina, koje već dugo želim isprobati kao ukras za stol. Ružmarin je fantastičan za ovu svrhu jer se ovdje radi o začinu pa je dovoljno higijenski da nam krasi tanjur, a i zimzelen je pa ga možemo ubrati u bilo kojem doba godine. Potrebno je samo dvije grančice ružmarina povezati konopčićem u onom najtvrđem dijelu, u bazi, jel? I zatim u donjem mekšem dijelu. Za što sam ja koristila klamenicu, kako bi što manje narušavala njegov prirodni izgled. Takav vjenčić samo položimo na tanjur i nevjerojatno koliko nešto tako jednostavno može učiniti toliku razliku. Mojim su tanjurima dali završni pečat i meni su ovakvi izgledali baš kao da su oslikani nekim božićnim motivom, još u kombinaciji sa salvetom, ma predobro. Ja mislim da bolje tanjure ne bi sama ni mogla kupiti. Stolu su još nedostajali posljednji elementi i to nezaobilazne svijeće. Ja sam ovaj put za tu svrhu odlučila koristiti LED svijeće, baš da vam pokažem kako mogu izgledati kao prave. Ovakve same po sebi su mi bile prejednostavne, pa sam ih htjela malo približiti ostatku stola, tako da sam ih ukrasila s malo jutene trake koju sam zavezala jutenim konopom, s mašnicom naravno. Ove LED svijeće su počeli tako dobro praviti da izgledaju kao prave, prvenstveno jer su stvarno od voska. Ove plamičke naprave tako da titraju do gore, a izbliza možete vidjeti da je i fitilj crn, kao da je izgorio, znači kao prava pravcata svijeća. Na stol sam postavila i crvenu lanternu u koju ide pak prava svijećica, iako ima ovakvih i ledica. A upalila sam i svijeće na adventskom vijencu, kao što to običavamo raditi uz jelo cijelo ovo blagdansko vrijeme. I time je moj blagdanski stol bio postavljen, a ja sam shvatila da je atmosfera još bolja kad ugasim svjetla, što će ga činiti idealnim postavom za novogodišnju noć, koja će svima nama ove godine nužno biti u intimnijoj atmosferi od one na koju je većina navikla. Zato se nadam da sam ovime i vama dala ideju kako da ukrasite vaš stol u blagdanskom ruhu, a možda i inspiraciju da ove nove godine, bez obzira na to koliko vas je doma i bez obzira na veličinu trpeze, napravite sebi ugodnu atmosferu i uz čašicu omiljenog napitka dočekate novu godinu, za koju se nadam da će svima nama biti bolja u globalnom smislu, ali i individualno, da si stvorimo svoj mali sretni svijet u kojem će nam biti lijepo. Ovime se želim zahvaliti svima vama što ste tu, na svoj ljubavi i toplini koju i vi meni pružate vašim riječima. Želim vam od srca svako dobro u novoj godini. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada vas puno pozdravljam. Bok!